Sama smo završili live stream koji je trajao oko 2 sata i evo gledam prije 10 minuta, 11 minuta objavljena velika vijest, kažem ajde da vam ukradem minutu, dvije vremena samo da prođemo ovu vijest pa ćemo lako dalje. Prije ove vijesti ću vam samo reći ima dosta novih članaka na kriptoteme.io tako da zapratite nas na portalu i isto tako na Twitteru sam objavio jer je zajednica tako tražila ulomak. Brutalna jedna priča, zove se kripto na kamatu. Tako da pogledajte Twitter, pročitajte, recite mi što mislite. A sada idemo na pio. Za ropet, dragi Michael. Evo, Michael Saylor je upravo prije 11 minuta objavio da su se u četvrtom mjesecu, koji još nije gotov jer je danas 29.4., da se Michael Saylor, odnosno njegova kompanija MicroStrategy, da su se počastili, nije puno, ali čovjeka veseli. 122 bitcoina, 7.8% milijuna i sada imaju 214.400 komada Bitcoina. Znači, šta rade veliki? Kupuju, kupuju, kupuju. U ono u što vjeruju, šta rade mali? Paničare, paničare, paničare i traže krivce. Bacite oko na portal, kliknete ovdje odmah vas baca na naš portal kriptoteme.io Ako vas zanima kripto na kamatu, onda pogledajte objavu na Twitteru koja je upravo tamo.